Velik broj znatiželjnika okupio se u galeriji Galženica kako bi iz prve ruke čuli nešto više o izložbi Sare Pukanić u kojoj se suočila s obiteljskim albumom, samoj autorici te njezinoj inspiraciji. Ja sam jako ekstrovertirana osoba u jednu ruku, u drugu ruku sam jako introvertirana, ali što se tiče dijeljenja svoga rada, sam jako ekstrovertirana i nikad mi nije problem bio ni podijeliti osjećaje. Mlada umjetnica završila je preddiplomski studij novinarstva i diplomski studij upravljanja poslovnim komunikacijama na Veleučilištu Vern, nakon čega se odlučila ispuniti svoj san i upisala studij fotografije na Akademiji dramske umjetnosti u Zagrebu. Trebalo mi je dugo dok sam se odlučila na akademiju. To sam dugo željela, ali sam se uvijek bojala pristupiti tome i onda sam, dok je bila korona, sam se odlučila na taj korak. Sara Pukanić zadovoljna je odjecima koje je ova izložba postigla u javnosti. Na sam dan otvorenja je došlo najviše ljudi, kasnije su ljudi kapali, ali to je normalno na izložbama. Danas je Artist Talk u kojem ću reći malo više o cijelom procesu rada i o fotografskim serijama. Izložba koju možete pogledati do 4. ožujka podijeljena je u tri serije analognih fotografija s tematskom odrednicom, a to su suspenzija, rekonstrukcija i raščlanjivanje.